Zašto je revija Fojnička škrinja, jedina koja kontinuirano istrajava u središnjoj Bosni, važna i vrijedna svake potpore? Iz napretkove podružnice Vitez odgovaraju kako to mogu u cijelosti razumjeti samo oni koji žive u manjim sredinama, koje su medijski poprilično izolirane. Fojnica, a napose Hrvati toga mjesta, su baš u takvoj poziciji. Sve su to nekakve sredine gdje oni ne mogu kontrolirati, da kažem ja, ili nisu im otvorena sva vrata u medije, imaju svoja glasila, naravno ima sad mnogo drugih glasila, portala, blogova, webova i tako dalje, ali opstojanje tih listova ima eto taj i simbolički pa i opipljivi i značaj za osjećanje dobrog življenja u tom prostoru, za tu neku našu opstojnost, osjećaj postojanja, stvarnog postojanja, jer imamo stvarne svoje medije. Naravno da se radujemo, sve što se novo događa u našim podružnicama, to je za svaku pohvalu. Znači, oni su mlada podružnica, a krenuli su sa velikim aktivnostima. Stvarno im čestitam na tome. Fojnička škrinja izlazi 13 godina. Uz pomoć sponzora, desetogodišnjeg volonterskog uredništva sjajne doktorice Suzane Lovrić, brojni suradnika koji su besplatno pisali, revija je opstala. Najvrijedniji suradnik i danas urednik je Tomislav Bošnjak. Retrovizor, to je znači što se desi između dva broja, to obuhvatimo tako da ne bude praznog prostora. Između svakog broja škrinje obuhvaćeni su svi događaji, uglavnom školski kutak, na primjer i škole isto, onda iz udruga, sport normalno, ljudi među nama, onda hrvatski starosjedlački rodovi, to sad istražujem i već desetak brojeva i više pišem o tome i to mi je baš zanimljiva tema. A prije toga sam obrađivao naša sela koja izumiru. Od kada je izabrano novo rukovodstvo podružnice Fojnica, vratili smo časopis Fojnička škrinja u okrilje napretka i napredak evo finansira peto izdanje. Peto izdanje od kad se vratila škrinja i to će nastaviti da radi i ove godine, a mi se nadamo i sljedeće godine. Za sada je Tomislav Bošnjak još uvijek glavni urednik, međutim uredništvo se proširilo također, imamo neke nove suradnike, a evo svaki list ima sve više i više stranica. Uredništvo Fojničke škrinje se ovom prigodom prisjetilo i ljetos prerano preminulog suradnika Hazima Čukla. Čovjek je živio novinarstvo i rahmet mu duši. Upravo takvi suradnici neophodni su Fojničkoj škrinji. Treba ih samo pronaći i motivirati za najljepši i najteži rudarski posao na svijetu – pisanje.